Dobar dan, dobrodošli na kanal Njam Njam. Danas pravim troslojni kolač, za koji je potrebno 1,5 litara mleka, 240 g kristal šećera, 150 g pšeničnog griza, 2 pudinga sa ukusom vanile, kašika gustina, 2 vanilin šećera, 120 g putera, 370 ml tečnog šlaga i 150 g čokolade za kuvanje. Prvo ću napraviti žuti fil. 2 pudinga sa ukusom vanile, 1 kašiku gustina ću razmutiti sa malo mleka koje ću odvojiti od 750 ml. Preostalo mleko, 120 g kristal šećera i 2 vanilin šećera stavljam na ringlu da provrim. Kada mleko počne da vri, sklonim sa ringle, dodam puding vratim na ringlu i kuvam dok se lepo ne zgusne. Puding je gotov, prebacit ću ga u činiju, prekriti providnom folijom i ostaviti da se dobro ohladi. 750 ml mleka, 120 g kristal šećera stavljam na ringlu da provrim. Kada mleko počne da vri, dodajem 150 g griza, 1. Mešam sve vreme i kuvam dok se ne zgusne. Fil je gotov. Kuvala sam ga samo par minuta na laganoj temperaturi i sada ga prebacujem u pripremljenu modlu. Malo ću prohladiti i onda ću staviti u frižider pola sata. 250 ml tečnog šlaga ću zagrejati u mikrotalasnoj, naravno možete i na laganoj temperaturi i nikako ne sme da provri. U zagrejan tečni šlag dodat ću 150 g čokolade, pa ću mešati dok se ne istopi i onda ostaviti da se malo, samo kratko prohladi. U ohlađen puding ću dodati 120 g putera i 120 ml tečnog šlaga. Nastavit ću da mutim i žuti deo je gotov. Žuti deo premazujem preko griza. Preko žutog dela ganaš preliv, prohlađeni, i ovaj neodoljivi kolač je gotov. Stavim u frižider da se sve lepo stegne. Pratite naš kanal Njam Njam A.V za još mnogo sjajnih recepata. Prijatno! Njam Njam!